Pozdrav još jednom. Evo nas na našem drugom panelu koji je posvećen dobroj praksi i primjerima dobre prakse u Hrvatskoj. Prije nego što krenemo sa tim panelom, ja bih još jednom zahvalio svim sudionicima prvog panela. Malo smo ga odužili pa smo uletjeli ovaj drugi, pa eto nismo stigli jer je sve sa ovim online konferencijama sve podešeno po minutama. Ja im se još jednom zahvaljujem što su sudjelovali u ovom našem panelu. Doznali smo puno zanimljivih stvari od njih, teoretske naravi, a sada ćemo vidjeti kako to nekako ide u praksi, jer ipak se kreće, ipak ima primjera dobre prakse, ipak se ta kružna ekonomija primjenjuje kod nas u Hrvatskoj, ima dobrih primjera, a koji su to dobri primjeri, reći će nam naši panelisti, a to su diplomirani inženjer kemijske tehnologije, gospođa Snježana Kljun, iz MIplasta, iz Rijeke, zatim diplomirani inženjer kemije, gospodin Mladen Ištuk, direktor odjela razvoja projekta biorafinerije INA, industrija nafte, gospodin Zlatko Canjuga, vlasnik, osnivač i generalni direktor tvrtke C Pakiranje, i diplomirani inženjer strojarstva, gospodin Tomislav Palajsa, voditelj razvoja tehnologije u DV Reusables. Znači sve respektabilne tvrtke koje su uspjele nešto napraviti, nešto dobro i kvalitetno od čega i svi ostali možemo učiti. Ja vas pozdravljam, zahvaljujem što ste došli. Pa da prikažemo našim pratiteljima što je to dobro što se već kod nas događa. Gospodine Palajsa, vaš moto kod vaše tvrtke je 100% reusable, 100% recyclable. Danas to zvuči gotovo nevjerojatno. Kako 100% jedno drugo? Pa evo, ja bih rekao vrlo jednostavno. Počinje od pristupa na taj način da se radi da se sa dizajnom proizvoda kreće na način da proizvod traje više godina, za neke od njih dajemo i 10-godišnje jamstvo. Svi proizvodi su napravljeni od materijala koji su 100% reciklabilni, tako da i ovaj drugi dio se u potpunosti zadovoljava. Recite samo konkretno, možda ljudi ne znaju čime se vi bavite? Bavimo se proizvodnjom nosiljki za piće, to je glavni proizvod. Od sljedećih proizvoda koje mogu navesti su različite posude za presadnice, pa tu su posebna ambalaža za autoindustriju i različite druge vrste ambalaža za manipulaciju. Hoćete da vam povjerujem da je sve 100% reusable i recyclable? Da, naprosto takva je tehnologija, takav je materijal, radi se o plastomerima koji su zapravo vrlo jednostavno reciklabilne. Tu nemate u principu nekakve velike filozofije, nakon upotrebe materijal se samelje, granulira i možete ga ponovno koristiti uz nešto reducirana mehanička svojstva, ali je upotrebljiv. Drago mi je čuti ovakav dobar primjer, jer ta plastika da se plastika razgradi potrebno je 1000 godina i ona je jedan od glavnih zagađivača danas i teško je boriti se sa tom plastikom, znamo koliko je štetna za okoliš. S druge strane je vrlo korisna, mislim, plastika je korisna, ne možemo to negirati. I koje bi onda rješenje bilo za neku plastiku koja je korisna i dobra? Biorazgradiva plastika je moguće rješenje, a to je upravo domena iz MIplasta, pa bih zamolio gospođu Snježanu Kljun da nam malo kaže čime se bavi MIplast i kakva je to biorazgradiva plastika. Pa MIplast se bavi proizvodnjom fleksibilne plastične ambalaže koja se koristi u građevini, koja se koristi u agronomiji kao mulch film i proizvodimo razne vrste vrećica. Osim toga počeli smo i sa proizvodnjom bio mulch filma, međutim to je tek neki začetak pošto su biomaterijali puno skuplji od konvencionalnih materijala i teško je prodati u Hrvatskoj nešto što je 3 puta skuplje. Mislite da je to otegotna okolnost za uvođenje ovakvih tehnologija?
Pa otegotna je okolnost ako naš poljoprivrednik jedva kupi taj malč film koji je vrlo jeftino od klasičnog polietilena, a za ovaj bi trebao platiti možda 3-4 puta više novaca bi trebao dati za njega, tako da mislim da bi bilo dobro kad bi država poduprla tu proizvodnju malč filma sa nekim, šta ja znam, potporama poljoprivrednicima. Da se napravi nekakav sustav da ljudi se počnu navikavati i koristiti takve stvari, jer ako ih ne koristimo, to je samoubojstvo i zasjede, kako se veli. Ne? Biorazgradivi malč... Da, recite. Pa biorazgradivi malč film je u biti jako dobro rješenje, jer nakon berbe taj malč film se zajedno s ostacima biljaka može zaorati i on se kompostira zajedno u tlu i istovremeno obogaćuje to tlo. I njegovom upotrebom smanjuje se i količina otpada koja ide na odlagališta. Inače, polietilen koji se koristi za proizvodnju malč filma obično se odlaže na odlagalištima ili se čak ispaljuje, što nije dobro. Znači, malč film bi zbilja bilo jedno dobro rješenje. U Europi se koristi već, to je već normalno, da. Pa i mi smo Europa, ali još ne ta Europa. Da. Pa mislim da je tu bitan zakon i država, da to malo promovira. To smo i čuli u prethodnom panelu koliko su zakoni bitni. Uz bioplastiku vrlo često se govori kako su generatori globalnog zatopljenja fosilna goriva i energetika. INA je naša stožerna tvrtka u opskrbi i fosilnim gorivima i energetikom. Što konkretno INA radi na smanjivanju ugljičnog otiska i uvođenja čiste energije kao stožerna firma u Hrvatskoj? Gospodine Ištuk, da vas čujemo. Hvala vam na tom pitanju. Lijep pozdrav gospodine Prčić vama i našim gledateljima. Dakle, da, rekli ste, INA je stožerna kompanija, svakako najveći investitor u Republici Hrvatskoj i mi poslujemo na održiv način, nastojeći naravno zadržati financijsku stabilnost kompanije. Ovo o čemu pričamo je svakako maraton i financijska stabilnost, korištenje svih mogućih izvora financiranja je jako važan da bi prebrodili ovu transformaciju. Mi u INI već duže vrijeme radimo na iznimno interesantnim projektima važni za budućnost, ne samo Hrvatske ili INE, nego ja bih rekao i globalno. Naveo bih samo jedan primjer, to je malo poznato. Mi u INI već 5-6 godina intenzivno radimo na jednom sustavnom održivom zbrinjavanju CO2. Dakle, ugljični dioksid nastao kao nusproizvod sa naših plinskih polja, zbrinjavamo ga u pogodne geološke formacije, tako da smo u zadnjih 5 godina zbrinuli na taj način preko 1,5 milijuna tona CO2, što je značajna količina, ako uzmete u obzir da godišnja emisija u Hrvatskoj CO2 je negdje na razini od 18 milijuna tona. I ovo je jedan primjer dobre prakse u Hrvatskoj, jedinstven projekt i sustav koji postoji, koji je operativan, održiv na razini Europske unije. Vezano na tu priču, već u zadnjih par godina razvijamo projekt biorafinerije. Dakle, pokrenuli smo prije 2 godine jedan novi program, novi smjer, gdje smo optimirali rafinerijsku preradu i koncentrirali je u rafineriju Rijeka, a lokaciju u Sisku nastojimo prenamijeniti u jedan održivi industrijski centar. U sklopu toga razvijamo projekt biorafinerije i opet zaista jedan izniman projekt na razini Europske unije gdje bi radili napredna biogoriva, goriva sa negativnim CO2 otiskom. To je jako važno. Dakle, proizvodimo tekuće gorivo za motore sa unutarnjim izgaranjem koji ima negativan CO2 otisak. Dakle, u tom smislu smo bolji od automobila sa električnim pogonom.
Dakle, opet mi se nameće jedno pitanje, ovi automobili s električnim pogonom su često skuplji od klasičnih automobila, iako su čisti i zdraviji. Ovi vaši sa biogorivom cijene bi bile kakve? Dakle, ovdje se radi o potpuno istim vozilima koje koristimo danas. Dakle, to su klasični motori sa unutarnjim izgaranjem, dakle, nikakve razlike nema u odnosu na ono što se koristi. Ali kažem, dakle, taj korištenje čisto tog našeg biogoriva ima bolji efekat nego automobili pogonjeni na električni pogon. Mi imamo negativnu emisiju CO2. To je super, stvarno. Gospodine Canjuga, vaše C-pakiranje i onome što vi radite također se bavi jednom svojevrsnom borbom protiv plastike koja je rak rana naše uljudbe i vrlo je teško zamisliti ambalažu danas bez plastike. Je li uopće moguće zamijeniti plastiku nekakvim drugim ekološkim materijalima u pakiranjima, ambalaži i ostalome? Dobar dan svima, svim sudionicima ovog panela i svim gledateljima i slušateljima panela. Pozdrav u ime C-pakiranja. A teško je kazati da je, kako ste vi to kazali, rana. Plastika je u svoje vrijeme naravno odigrala veliku ulogu u razvoju i ona je iskoristiva i danas. Problem su zapravo ljudi. Problem je u primjenama službi i zakona i svega što se odvija na razini primjene u reciklaži, primjene u zbrinjavanju tih materijala. Naravno da plastika više ne može biti bum, naravno da se moraju drugi materijali iskoristiti u tom smislu i mi kao C-pakiranje se bavimo isključivo proizvodnjom papirnih vrećica za europsko tržište i u tom smislu smo kao Hrvatska čvrsto integrirani u sustav europskog tržišta u glede primjene papira kao ambalaže i kao papira koji će biti svojevrsna zamjena plastici u održavanju, zbrinjavanju, u zaštiti određenih proizvoda koje supermarketi stavljaju na tržište. Kada govorimo o Hrvatskoj, onda možemo kazati da Hrvatska nije još uvijek na razini adekvatnoj primjene niti infiltracije, niti realne primjene zakonodavnih metoda koje Europska unija preporuča ili koje Europska unija donosi kao nekakav propis koji bi se morali primjenjivati u Hrvatskoj i Hrvatska će imati vrlo težak problem kako općenito se suočiti sa tim i svaki dan smo svjesni i svjedoci da je jednostavno, nazovimo ga tako, plastični lobby u Hrvatskoj pruža nekakav otpor tom kretanju u Europi, pa i u prethodnom panelu ste vidjeli da mi govorimo o nekakvom izbjegavanju plaćanja kazni koje bi nam Europska unija mogla nametnuti ako se nećemo dovoljno baviti zbrinjavanjem, recikliranjem i ostalom. Mi se dakle bavimo kako izbjeći određene kazne, a ne kako bi firme i kako bi hrvatska industrija jednostavno se što bolje pripremila za zamjenu adekvatnim održivim materijalima u zaštiti okoliša, u primjeni i u Vi vrlo uspješno primjenjujete te ekološke materijale u svojoj firmi. Pa mi smo isključivo vezani uz papir i dakle bavimo se, rekao sam već, proizvodnjom papirnih vrećica i mi opskrbljujemo vodeće evropske supermarkete sa našim proizvodima i u tom smislu smo i kao tvornica za proizvodnju papirnih vrećica naprosto integrirali evropsku razinu kriterija proizvodnje naših proizvoda
tako da vi kad kupite proizvod C pakiranja, vi znate što u tom smislu jednostavno dobivate od direktnog food kontakta, dakle od direktne kontakt sa hranom do zaštite proizvoda kojega stavljate u tu hranu, to su najčešće prehrambeni proizvodi koji stavljate u taj ambalažni dio, dok velim, Hrvatskoj je po meni veći problem javni sektor, ako se možemo vratiti na dijelom, pošto je panel međusobna poveznica, ovdje su dobri primjeri, nas ovdje 4 sudionika bi trebala biti nekakav primjer dobrog primjera, a prethodno je bila teorijska. Međutim, javni sektor, komunalna i ostala poduzeća su vam veliki problem po meni, jer oni jednostavno, nažalost, ne ulažu dovoljno, ne slijede. U tom smislu ni država ne treba u svemu izdvajati, pomagati. Ne trebamo mi težiti da će nam država u svemu pomoći i da će nam država u svemu davati sredstva. Mislim da postoji normalniji sistemi financiranja i da treba težiti primjeni tehnologije i prakse kakva je to u razvijenijem dijelu svijeta, od financijskog sektora koji bi trebao opskrbljivati razvoj takvih tvrtki do sektora, dakle, javnog sektora. Tu ste potpuno u pravu. I u tom jednom... Mi neprestano gledamo kako bi nešto dobili, a ne kako bi nešto trebali razviti, uložiti, kako bi nešto trebali u tom smislu mijeniti. U kružnom gospodarstvu važno je to kruženje, upotrebi, reciklira i tako dalje. Znači potrebno je kruženje proizvođač, potrošač, prikupljač, potreban je taj jedan cijeli sustav da financira, jer je sve, ako samo jedan dio lanca ne funkcionira, ni cijeli lanac neće biti dobar. Gospodine Palajsa, tko je najslabija karika u tom lancu i kako funkcionira, da li funkcionira i kako funkcionira taj sustav u gledišta vaše dobre prakse? U primjeru ja mogu reći da smo mi u ovom dijelu lanca koji se naslanja na industriju. Znači naši kupci su industrijska poduzeća. Nakon završetka tog životnog vijeka proizvoda mi postajemo njihovi kupci, ponovno je taj dio lanca je zatvoren. Ovaj drugi dio lanca koji oni proširuju, znači naši kupci na tržište prema krajnjim potrošačima, je nešto slabiji i ja bih rekao da je tu najslabija karika kućanstvo. Jer niti jednom od naših kupaca nije u cilju da se bilo koji od tih proizvoda negdje izgubi, jer kao što sam rekao na početku, to je za njih isto vrijedan materijal koji mogu na kraju procesa nama prodati. Tako da, znači, kućanstva su ta gdje neko ostavi taj proizvod na tavanu, u podrumu, u garaži i onda odatle umjesto u kružnoj ekonomiji taj proizvod nakon generalnog pospremanja tih prostorija završi na odlagalištu. Da. Znači ipak krug postoji na neki način, jel? Kod vas barem. Da? Postoji, da. U našem slučaju je dosta čvrsto. Gospođo Kljun, u vašem portfelju, citiram, ovo sam pribilježio pripremajući se za ovaj paket, u Europskoj uniji proizvodi se ogromna količina poljoprivrednih ostataka koji se trenutačno nedovoljno upotrebljavaju, a godišnje samo komercijalnim uzgojem gljiva nastane oko 3 milijuna tona ostataka. Cilj ovog projekta je cjelovita valorizacija tih ostataka u funkcionalne aditive i polimere na bioosnovi te demonstriranje njegove industrijske održivosti izgradnjom biorafinerije. Bio bi to sjajan primjer kružnog gospodarstva. Gljive i kružno gospodarstvo, jako mi je to bio zanimljiv primjer. Možete li nam nešto ispričati o tome? Pa ovdje se radi o projektu Fungus Chain, kojemu je cilj valorizirati te vrijedne makromolekule koje se nalaze u ostacima gljiva koje se proizvedu tijekom komercijalne proizvodnje gljiva. U ovom projektu sudjeluje 16 partnera, među kojima smo mi i naša tvrtka Saponia. Evo, to je jedna jako lijepa stvar. I među glavnim partnerima je irska tvrtka Monaghan Mushroom, koja je veliki proizvođač gljiva i koja je željela valorizirati te ostatke. Projekt je počeo 2016. godine i planira se kraj proljeće 2021. godine.
šta je jako bitno tu je da je tijekom projekta započela izgradnja biorafinerije kojim se valoriziraju te gljive. Napravljen je objekt u kojem je dovršena prva faza izgradnje, a odnosno u toj fazi je napravljen pogon gdje se te gljive dopremaju, čiste, peru, sjeckaju i suše. A uskoro kreće i druga faza izgradnje biorafinerije gdje će se napraviti veliki ekstraktori s toplom i hladnom vodom iz kojih će se ekstrahirati iz tih ostataka polisaharidi i šećeri. Evo, to se prije bacalo, a sada će se ponovo koristiti. Da, evo. Pošto vjerojatno nisu toliko puno bacali, ali su kompostirali. Ta tvrtka je isto proizvođač komposta. Međutim, ovako će se proizveli... bolje iskorištavanje sada sa ovim projektom. Pa sad je bolje iskorištavanje, da, jer iz tih gljiva su proizvedeni i polijesteri, takozvani polihidroksialkanoati, koji su drugi partneri, radili su od njih formulacije, a mi smo tih formulacija proizvodili u miplastu vrećice i mulch film. Da. Također, taj mulch film i te vrećice, one sad prolaze testiranja biorazgradnje, da se vidi kako se razgrađuje u uvjetima kućnog kompostiranja, industrijskog kompostiranja i u tlu. Da, posebno mi je tu drago kod vas što je tu tako jedna međunarodna suradnja, svi zajedno tu moramo nešto raditi. To je jako zgodno. Gospodine Ištuk, spomenuli ste bili taj svoj rad na tim biogorivima. Zanima me i oko cestovnog prometa koji je jedan od glavnih generatora, ne samo cestovnog, nego i zračnog i bilo kojeg drugog prometa koji su generatori globalnog zatopljenja. INA razvija taj jedan cijeli lanac elektropunionica kojim bi se trebalo preći na taj jedan mnogo čistiji promet. Postoje li nekakva očekivanja, predviđanja kada bi fosilna goriva mogla potpuno nestati iz prometa, a biti zamijenjena čistim pogonom, ili je to još uvijek nekakva znanstvena fantastika? Pa ne bih rekao da je znanstvena fantastika, to je realnost koju živimo, međutim naravno da vam ne mogu reći točno kad ćemo prestati koristiti fosilna goriva. A do 2050. moramo biti free od takvih goriva. Pa ja čak mislim i da će i tad ostati za neke specifične potrebe upotreba fosilnih goriva, ali naravno u daleko manjem volumenu. I upravo na tom tragu, dakle, svjesni te činjenice da ta transformacija ide i da je to proces u kojem mi moramo odigrati našu ulogu i spremni smo na to. Krenuli smo upravo u razvoj projekata koji idu ka dekarbonizaciji transporta i ovo što ste naveli, dakle, u suradnju sa HEP-om gradimo sustav elektropunionica za automobile. To je projekt koji ide i koji se nastavlja. Razvijamo naravno vodik kao jedno od alternativnih goriva, ali opet bi se vratio svakako na ovaj naš koncept i ovo što je kolegica Kljun rekla. Dakle, mi radimo tvornicu koja se bazira na principima bio-refininga. Dakle, u Sisku, to je tvornica na 15 hektara, ćemo raditi zaista jedinstveno gorivo u Evropskoj uniji, što sam rekao, negativni CO2 otisak, potpuno bazirano na jednom kružnom principu, lokalno proizvedena sirovina koja ima kategoriju gotovo kao otpad, radimo napredna biogoriva, cijeli sustav je zatvoren, u sklopu te tvornice bit će najveća proizvodnja bioplina u Republici Hrvatskoj, najveća visoko učinkovita kogeneracija u Republici Hrvatskoj. Dakle, zaista jedan veliki projekt koji nudi veliki iskorak, ne samo za INA-u, nego za Hrvatsku u smislu novih znanja i ovome što se prije govorilo na prethodnom panelu, sa jednim fantastičnim razvojnim potencijalom u smjeru proizvodnje bioplastike, biokemikalija na bazi šećera sa niskim, ja bih čak rekao i sa negativnim CO2 otiskom. Tako da mi smo tu, ostajemo tu, radimo
radimo na ovoj transformaciji. Super. Gospodine Canjuga, koliko su korisnici ambalaže spremni na veliku promjenu i izbacivanje plastike? Mislim, linija manjeg otpora je uzeti jeftiniju plastiku i tako dalje. Koliko su oni spremni doista da prihvate proizvode kakve i vi proizvodite, koji su ekološki čisti i koji su doista nešto što bismo trebali svi koristiti? Postoje li otpori? Ako govorimo o tržištu Europske unije, onda možemo kazati da su tu velike razlike između Europe i pojedinih europskih zemalja i Republike Hrvatske. Republika Hrvatska je recimo svoju papirnu industriju skoro pa uništila. Ona kao takva postoji možda još nešto, ajmo reći, prilikom ulaska DC Smitha u Belišće, dok ostali dijelovi papirne industrije u Hrvatskoj jako teško dolaze do izražaja, niti je politika Republike Hrvatske da se takvi projekti podupru, dok s druge strane recimo imate situaciju Poljsku kao jednu bivšu socijalističku zemlju koja je širom otvorila vrata velikim europskim kompanijama, proizvođačima papira. I sad se vi pitate je li ostali dio Europe tako nazadan ili napredan u odnosu na Republiku Hrvatsku koja u svoje razvojne planove taj tip industrije uopće ni ne predviđa, niti stavlja, niti... Iako se u Hrvatskoj na mikrorazini, na manjim i srednjim poduzećima firme i ljudi koji rade u tim firmama u proizvodnji papirne ambalaže su se održali, napreduju, a kao što vidimo mijenja se i plastika ide sve više prema tom recikliranju. Mislim da su europska tržišta polako i sustavno pristupila zamjeni plastike najvećim dijelom ili smanjivanju uporaba plastike najvećim dijelom u zamjenu ne samo za papir nego i za neke druge. Dakako da je papir možda tu najprihvatljivija varijanta jer on je kao takav reciklabilan 100%, iako naravno postoje i u papiru razlike što je reciklirani papir, a što je takozvani celulozni kraft papir koji može 100% celuloza biti i u kontaktu sa hranom drugčije nego što je to reciklirani papir. Međutim, ono što bi ja volio da Republika Hrvatska napokon shvati da ne možemo jednostavno dobivati iz Europe direktive ili preporuke što moramo napraviti, a da ih istovremeno ne primjenjujemo, da istovremeno ne bude to. Vi danas uđete u neke hrvatske lance, supermarkete i vidjet ćete prepuno najlona, plastike, kruh pakiran u tu plastiku i vi naravno u tom smislu možete se jednostavno zapitati vrećice, što se tu napravilo, nije tu iskoraka vrlo malo, dokle god nemate jasno definiranu primjenu, tu neće ničega biti. Mislim da ste tu odlično poentirali. Mislim da ste odlično poentirali i to je naša veliki problem u Hrvatskoj, da vrlo često imamo i dobre papire i dobre zakone, ali primjena nam jako... Želim samo kazati da mi kao proizvođači papirne ambalaže, ni u kojem slučaju ne želimo govoriti protiv plastike. Nama to uopće nije cilj. Razumijem. Mi jednostavno smatramo da je plastika, pogotovo sada ova koja će biti reciklabilna i koja će biti takva, jednostavno jako dobro došla u tome i može u određenom smislu zamijeniti jer je nemoguće sve nadomjestiti ni papirom ili nekim drugim proizvodima, ali vi ne možete ući u hrvatske lance, supermarkete i da jednostavno svugdje vidite samo plastične vrećice, da se one bezglavo bacaju u more, da se bezglavo bacaju u oceane, kao što vidite, i da nitko o tome ne... Mikroplastika, jedu ribe, ali ne, to je katastrofa. A toga moraju biti svjesni proizvođači plastike, da taj bum plastike je prošao i ako je iz ovih riječi sudionika ovoga panela vidljivo, vrlo pozitivni primjeri koji idu u tom smjeru. Prema tome, mislim da se tu može naći zajednički jezik, ali se mora naprosto da je taj bum plastike završio. To stoji apsolutno. Imamo još 10 minuta do završetka ovog panela.
imam još po jedno pitanje za svakog od vas i molim da budete minuta i pol da stignemo još odgovoriti na sva ta pitanja. Gospodine Palajsa, jedan moto još u vašoj tvrtki jeste zero waste tehnologija, znači nula otpada. To je zapravo i jedan od temelja kružnog gospodarstva, da imamo nula otpada. I cilj cijele te poslovne filozofije da se smeće zapravo ne šalje na odlagališta, u spalionice ili ocean, nego da se koristi. Naprimjer, trenutno se samo 9% plastike reciklira. Zašto i kako doista ostvariti 0% otpada, zero waste, što i vi proklamirate kroz svoju tvrtku? Pa ovako ću vam reći, mi smo, zapravo imamo sreću što je naš sam proizvodni proces takav da gotovo ne generira nikakav proizvodni otpad ili ga je zanemarivo malo. Tako da smo se mi fokusirali na druge vrste otpada kako bismo postigli taj cilj. Tu bi ja rekao da se radi o nekakva dva programa. Jedan program je Operation Clean Sweep, gdje smo članica međunarodne organizacije proizvođača, prerađivača plastičnih materijala, koje se brine o tome da granule plastičnih materijala ne dospiju u riječne slivove i kasnije u mora i oceane. Po tom programu poduzeli smo niz aktivnosti i poboljšali procese pretovara, transporta materijala, ugradili filtere u odvodne kanale kako bi spriječili da bilo koja čestica plastičnog materijala završi u oceanima. Drugi dio odnosi se na zapravo promišljanje reduce, reuse, recycle, recover, i kada zapravo pogledate u sastav otpada bilo koje tvornice i ako bismo svi primijenili ova 4 koraka, jako malo bi ostalo za zbrinjavanje na odlagalištima otpada. Mi smo tu poduzeli niz aktivnosti, čak smo i dizajnirali neke proizvode, recimo Bolex, to je isto jedan trademark, radi se o drenažnoj kugli koju radimo od otpadnih vrsta plastike i koristi se onda, na primjer, za drenažu ispod parkirališta u zapadnoeuropskim zemljama kako bi spriječili nastajanje poplava zapravo. Super, sjajni projekti. Moram vas prekinuti jer imamo još 7 minuta. Gospodine Ištuk, godine 2014. INA je pokrenula program Zeleni pojas uloživši preko 2 milijuna kuna u njega. Što se točno radilo, kakvi su učinci i kako taj program ide dalje? Da, sa ciljem povećanja svjesnosti o održivom razvoju INA je pokrenula taj projekt, kako ste rekli, prije već sa 7 godina. Preko 2 milijuna kuna je uloženo u taj, realizirano je preko 100 projekata. Ja bih tu izvolio svakako meni najdraži projekt gdje smo zazelenili 65.000 kvadratnih metara pogorenih šuma, dakle nekih 8.000 sadnica je zasađeno. To je recimo jedan dobar primjer. Program se nastavlja, dakle i ove godine, iako je ova godina iznimno teška za našu kompaniju, inače za cijeli sektor. Godina teška za sve. Je. Svakako i nastavljamo, kažem, unatoč tome i ove godine. Natječaj je završen, najbolje projekte i udruge smo i dalje voljni i spremni financirati. Mislim da je to jako važno za, kako sam rekao, širenje svijesti i dobre prakse i guranje nekih projekata koji su od općeg interesa. Super, hvala. Drago mi je čuti da nastavljate s time. Gospođo Kljun, prije 2 godine uključili ste se u Afterlife, 4-godišnji projekt Europske unije vrijedan 4 milijuna eura usmjeren na pronalaženje integriranog rješenja za oporabu otpadnih voda koje su veliki problem diljem planeta.
i još jedan je to primjer prednosti cirkularne ekonomije da toga nema. Recite mi, kakvi su plodovi toga projekta primjenjivi u Hrvatskoj? Pa ovaj projekt promovira cirkularnu ekonomiju ponovnim korištenjem otpadnih voda u prehrambenoj industriji. Tu su uključene tvornice iz Španjolske prehrambene koje proizvode slatkiše, sireve i sokove od agruma. I iz njih su se dobile razne vrijedne komponente kao što su esencijalna ulja, citroflavonoidi, limonoidi, a glavni cilj je dobiti iz organske mase hidroksida, u stvari biopolimere. Koliko je to primjenjivo u Hrvatskoj ne znam. Naša znači radite za prehrambena Europu i industrija, svijet. pa to je, sad ne znam koliko su naša prehrambena industrija bi bila zainteresirana. Možda bi bio Dukat zainteresiran za tako nešto. Pa mi bismo trebali biti jaka zemlja poljoprivrednih proizvoda i prehrambenih proizvoda. Trebalo bi im biti jako zanimljivo. Nadam se Pa da bi, slušaju sad i znači. ovaj naš panel i da ćete Pa da, moći ostvariti da, neke da. kontakte s tim. Pa to bi Gospodine- mogli, da. Gospodine Canjuga, za kraj, Reci. koliko je moguće da se ta plastična ambalaža zamijeni papirom, to ste nam već rekli, ali se tu onda nameće jedno pitanje koliko ta proizvodnja papira onda pogađa šume. Da li je ta proizvodnja papira ekološka i da li ćemo time zatvoriti krug? Ne, to sam znao da ćete pitati i da je uvijek, to je najčešći argument plastičara kako da oni sebe održe u nekakvoj varijanti razgovora o tome da se ne ide u papir. Pa postoje Evo u šansa Europi. da im odgovorimo. Evo, čuli ste ovdje kako INA je uložila velikih 2 milijuna kuna, a to me malo liči na ono kako je jedna od velikih hrvatskih banaka dala 200.000 kuna za socijalnu pomoć i to se slikala cijela uprava, 200.000 kuna istovremeno imaju milijarde dobiti. Prema tome, to mi je sličan argument u nekakvoj metodologijskoj razini za šume, zato postoje takozvani FSC ili slični certifikati u našoj industriji koji jednostavno znaju koje šume, kako pošumljavati, koje se mogu koristiti. Finci su tu jako daleko otišli, da ne nabrajam dalje, naravno Njemci i ostali koji znaju kako se to radi u papirnoj industriji i tu šume ne bi trebale predstavljati jedan od glavnih argumenata kako bi se spriječila uporaba papira u zamjeni za plastičnu ambalažu, jer onda se zna porijeklo te ambalaže, sljedivost te ambalaže, upravo o čemu mi danas razgovaramo, krug svega toga, kružno gospodarstvo, od ulaska sirovine u pogon do izlaska i do krajnjeg kupca i nazad. To je ta sljedivost, dakle, koji se trupac doslovno koristio, kakva se vrsta drveta koristila, kako je išlo pošumljavanje, gdje se to prvo iskoristilo drvo, pa sve do krajnjeg cilja, kažem do krajnjega proizvoda. Ali plastičari najčešće to iznose kao argument, pogađa šume, puno se energije troši, shvaćate me, to jednostavno nije argument. Ali evo, sad smo i to raščistili. Koji nije u redu u Hrvatskoj je to, nažalost, onda se jednostavno pitamo što je to Europska unija, zašto ona ide u tom smjeru, a Hrvatska polako i potajice pruža otpor tome, neprestano. Zašto to? Zbog čega? Onda Europska unija, čak i Kina ide u tom smjeru. Pa što se onda to događa? Zbog toga mi imamo i ovakve panele. Mislim da će ovaj panel puno odgovoriti na to gdje smo točno u ovom trenutku i kamo idemo. I mislim da je svaki i mali doprinos jako velik u toj našoj borbi da postavimo temelje kružnog gospodarstva. I ja vam se jako zahvaljujem na ovome. Mislim da ste pokazali primjere dobre prakse i pokazali kako se i u uvjetima koji možda i nisu sasvim gostoljubivi za takvo gospodarstvo može dobro raditi na uvođenju kružnog gospodarstva, na ekologiji, zaštiti okoliša i na svemu tome. Ja sam na tome zahvalan vašim tvrtkama, zahvalan sam vama na sudjelovanju u ovom panelu i ovo mi pruža nadu da ćemo možda ipak do te 2050. godine uspjeti polučiti te rezultate koje pred nas stavlja ne samo Europska unija, nego i naše potomstvo koje treba živjeti u zelenom i zdravom planetu. Hvala vam još jednom i vidimo se na idućem panelu.